Prije točno 200 godina u Velikom Žitniku kraj Gospića rođen je Ante Starčević, jedna od najvažnijih političkih figura hrvatske povijesti. Kao glavni ideolog hrvatske samostalnosti i državnosti, još za života prozvan je ocem domovine. Književnik, publicist, političar, čovjek koji je ostavio svoj trag i uz rame može biti sa drugim velikanom, to je dr. Franjo Tuđman, svakako Ante Starčević, i povodom njegovog 200. godine rođenja sutra će Osječko-baranjska županija organizirati jednu tribinu, okrugli stol, o kojem će se razgovarati i iznositi i podatke i činjenice o životu i radu dr. Ante Starčevića. Danas pak cvijeće podno spomenika Anti Starčeviću, koje su položili predstavnici županije i grada. 200. rođendan dr. Ante Starčevića, oca domovine, koji je imao svoje geslo Bog i Hrvati, obilježio je drugu polovicu 19. stoljeća zajedno s još jednim velikanom u to doba, još jednim stranačkim čelnikom, to je naš Osjećanin Josip Juraj Strossmayer, koji je imao svoje geslo Sve za vjeru i domovinu, i tu vidim nekakvu poveznicu između njih dvojice. Što se tiče samog grada Osijeka, mogu reći da se grad Osijek na neki način adekvatno odužio ocu domovine. Evo, svoj središnji glavni trg imenovan je njegovim imenom, a evo tu se nalazimo i pred spomenikom dr. Anti Starčeviću, što smatram stvarno da je od grada Osijeka na najvišoj mogućoj razini.